Danas su počeli radovi na sanaciji klizišta na putu Lješnica – Fojnica – Donji Bradići. Projekat vrijedan 870.000 konvertibilnih maraka sastoji se od sanacije 7 mikrolokaliteta na lokacijama Sedra i Donji Bradići. Financijski su ga podržali Federalni fond za pomoć na stradalim područjima od prirodne nesreće na području Federacije Bosne i Hercegovine i Američka agencija za međunarodni razvoj USAID kroz projekat obnove infrastrukture cesta kojeg implementira CRS. Za proteklu godinu dana mještani naselja Bradičkog kraja u nekoliko navrata praktično su bili odsječeni od svijeta, što zbog klizišta Sedra, što zbog brojnih klizišta na putu koji vodi do Donjih Bradića. Mještani su i sami u nekoliko navrata lopatama raščišćavali put i održavali ga prohodnim. Pa bilo je da kao iskreno teško je bilo. Vrlo teško, ali eto snalazili smo se kako smo znali. I umjeli da bi imali tu putnu komunikaciju koliko toliko. Jer dosta znači da se ljudi brati ovdje u selo, jer bez te putne komunikacije nema ovdje života. I onda kad se odradi, ja mislim da će ljudi puno ovdje doći, da će biti sve normalno koji prije. Na radost svih stanovnika ovog kraja, počevši od Fojnice, Donjih Bradića, Tomića, Globarci i tako dalje, dakle, ove putne komunikacije bi se trebale napokon riješiti klizišta, trebalo bi se naći napokon sanirati. I što reći nego udruženje građana Fojnčani je od početka bilo na neki način, neću reći inicijator ovih projekata, ali bilo je uključeno u ove projekte i apsirali smo i kod donatora i kucali smo na mnogo vrata. Lijepo je vidjeti kad ono što smo nekad samo priželjkivali da nas se realizira. Rekonstruisani put puno će značiti za blizu 2000 stanovnika, 8 malih i srednjih preduzeća i 64 poljoprivrednika iz Donjih i Gornjih Bradića, te Globarice. USAID u ovaj projekat investira 245.000 dolara, dok je federalni fond osigurao 347.000 dolara, rekao je Tomas Rojas, vršilac dužnosti direktora misije USAID-a. Od sredine maja pa do danas vlada Federacije BiH iz direktnih izvora implementirala je na općini Maglaj 3,4 miliona konvertibilnih maraka sredstava, a federalni fond 2,3 miliona maraka. To je malo kada se sagledaju štete na općini Maglaj, ali i puno sa aspekta raspoloživih sredstava fonda, naglasio je direktor fonda Jasmin Jaganjac. Tako da nakon ovog što danas radimo, fond će se sa UNDP-em pojaviti još na dva velika klizišta u Maglaju i mislimo da ćemo staviti pod kontrolom onaj dio što se tiče infrastrukture, povezivanja naselja sa kompletnom općinom, odnosno sa užnim dijelom grada. Također sa UNDP-em smo potpisali još jedan sporazum i udružili po 1 milion kajmova za gradnju kuća koje su uništene kao posljedice klizišta. U Maglaju je takvih u prvoj evidenciji bilo 64 pa 68. Danas kada ovo završimo, tu je i predstavnik UNDP-a, razgovarat ćemo s načinom da idemo rješavati prvi 10 ili 15 kuća. Fond je prije nekoliko mjeseci doznačio prvih 500.000 za gradnju kuća. Ovdje znači oko 1000 porodica koji se oslanjaju i njihova sigurnost i život zavisi od sigurnosti ovog puta. I također ono što čekam i što želim da se za nekoliko mjeseci vratim ovdje i da zajedno sa njima slavim obnovu i završetak ovog projekta. Tom prilikom ću stvarno iskoristiti priliku da se sretim sa porodicama koje žive ovdje i da čujem njihovo mišljenje koliko im je ovaj projekat pomogao. Ja moram reći da je ovo jedan od najznačajnijih projekata za Maglaj grad, odnosno općinu Maglaj, zato što moramo riješiti naseljeno mjesto Donji Bradići. Nismo sigurni da smo ovima riješili sve probleme Donji Bradića, ali smo omogućili im komunikaciju do svojih domova, komunikaciju do svojih posjeda i naravno trudit ćemo se da kroz sljedeće projekte pokušamo izvjetiti da njihove kuće ne budu one koje će ili stradati u klizištima. Osim znači ovih klizišta koje će se kroz ovaj projekat realizovati, mi oko cijelog naselja Donji Bradići imamo problema sa klizištima, ali evo, znači na nama je uz pomoć i fonda i USAID-a i svih drugih donatora da to rješavamo.
Vlada Zeničko-Dobojskog kantona nije u mogućnosti sanirati sva klizišta koja su se pojavila u kantonu nakon sredine maja i zato smo zahvalni svim donatorima koji su se ujedinili i iznašli sredstva za sanaciju, rekao je Goran Bulajić, ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije u Vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Radovi su počeli danas, a rok za završetak je juni ove godine. Izvođenje radova povjereno je sarajevskoj firmi Wiener Projekt, a nadzor firmi Invest Projekt Zenica. Inače, u okviru projekta Cesta, obnovom infrastrukture od ekonomskog jačanja zajednica u BiH, USAID je osigurao dodatna sredstva za još dva projekta na maglijskom području, rekonstrukciju prilaznog puta i mosta kod kompanije Natron Hayat $250,000 i rekonstrukciju vodovoda u Maglaju i naselju Bijela Ploča $125,000.